Formirej se. Uformiraj se. Uformiraj se. Maraj se, uformiraj. Dakle, emisija, ovaj, odnosno prilog u emisiji koji slijedi, pripremljen je uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financirano kroz program IPA Info 2010. Sadržaj emisije odgovornosti udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus, te ne odražava nužno gledište Europske unije. Sad će mi reći o svojom namjeru. Obstruiranje. Dobro, ovo je bilo za probit ovoga led, nasmijali smo se ovoga. Opustili smo se. Sve nam je lijepo, a još nam je ljepše se zato što nismo više sami u studiju. S nama je danas Dana Jurman iz udruge Mi, koja će nam nešto reći o programima Agencije za mobilnost i program Europske unije. Evo, s obzirom da je za, koji je danas datum? 15 dana točno? Da. Za 15 dana je ovaj veliki referendum na koji bi, nadam se, svi naši građani, a i slušatelji, trebali izaći i zaokružiti ono što misle da trebaju. Mi smo tu da malo informiramo onome što nas čeka. Danas ćemo malo više posvetiti se mladima i projektima u kojima mi već niz godina sudjelujemo, bez obzira što nismo članica. Ali u svakom slučaju, da ja ne bi pričala o tome, Dana zna puno. Pa evo, za početak, što je to uopće Agencija za mobilnost, što je to udruga Mi, možda samo ukratko da ljudi znaju s kim pričamo. Dobro večer vama i vašim slušateljima. Da, puno toga smo rekli u ovom uvodu. Ja vas neću puno zamarati sa tehničkim detaljima, jer svi oni koji će danas nešto čuti, a zanima ih, mogu sve informacije pronaći na web stranicama Agencije za mobilnost i program Europske unije www.mobilnost.hr. Vjerujem da ćemo još tijekom ovog našeg razgovora ponoviti tu adresu da ju i mladi i ovi koji se zainteresiraju za programe zapamte. Udruga Mi je tijekom 2011. godine bila promotor programa Agencije za mobilnost, pa sam tako evo i ja ovim putem tu. Naime, udruga Mi će i dalje pružati savjetovanje i konzultacije na sve teme koje su vezane za Agenciju za mobilnost kroz svoje programe. Ono što si me Pinija pitala je što je to u biti Agencija za mobilnost i programe Europske unije. To je javna ustanova koja se bavi mobilnošću i promocijom i provedbom programa Europske unije koji se tiče obrazovanja i mladih. Dakle, obrazovanje i mladi su u centru Agencije za mobilnost i recimo da je taj fond koji je vezan za cjeloživotno učenje, dakle za obrazovanje, otprilike neki 7 milijardi eura velik fond, tako da jako puno novaca se tu okreće. Recimo da je prošle godine bilo za 735 prijava odobreno 34 milijuna kuna, dakle neki ogromni novci. A kako su to prijave, projekti razno? Tako je, da. Znači, mi ćemo imati prilike danas pričati o dva programa, o jedno malo manje, o jedno malo više. Prvo, program za cjeloživotno učenje je najveći program, dakle, Europske unije za obrazovanje. On obuhvaća sve sektore obrazovanja, dakle, od onog srednjoškolskog, osnovnoškolskog, predškolskog, pa do onog obrazovanja odraslih. Glavni cilj je da se potiče mobilnost i međunarodna suradnja. On se dijeli na četiri sektorske podprograma, to su Comenius, dakle vezano za predškolski odgoj i školsko obrazovanje, Erasmus za visokoškolsko obrazovanje, koje ćemo isto tako imati prilike malo više i malo detaljnije pojasniti, Leonardo da Vinci, koji je vezan za strukovno obrazovanje i osposobljavanje, i Grundtvig program, koji je vezan za obrazovanje odraslih. Ali evo, ako te mogu prekinuti, znam po iskustvu svojih kolega, odnosno neiskustvu najčešće, da unatoč tome što informacije relativno dobro možda mogu dobiti i naći na internetu i slično, sve ovo što smo sada čuli pomalo nekako prepadne ljude, misle to mogu samo oni koji su već negdje, koji imaju neke veze, koji imaju vrhunske ocjene. Je li to zaista tako ili se ovo tiče uistinu svih mladih zainteresiranih? Pa u principu su to jako velike predrasude i netočni su svi ti podaci koje si sad spomenula. Naime, i u programu za cjeloživotno učenje on je namijenjen definitivno svima. Jedno što trebate imati je dobru volju. Dakle, on je pokriven 100%-nim iznosom od strane Agencije za mobilnost i nemate nikakvih dodatnih troškova, osim recimo ako ste profesor u školi, da vas ravnatelj ne pusti jel za to vrijeme dok vi tražite neko osposobljavanje van. U većini slučajeva se to dogodi i dakle vi imate apsolutnu potporu škole, jer
škole u interesu da se poveže sa drugim školama u zemljama Europske unije i da na taj način zaokruže svoju priču i počnu biti dio europskog obrazovanja. Što se tiče mladih, isto tako to su predosude da morate imati nekakve veze, čak niti preduvjet nije poznavanje jednog stranog jezika. Dakle, vi kroz sve ove programe imate vrlo dobru priliku naučiti bilo koji strani jezik u zemlju koji jeste, dakle u bilo kojoj članici Europske unije. Isto tako ne morate imati nikakve posebne vještine, predznanja, fakultetsku diplomu ili ne znam kakva druga dodatna usavršavanja. Dobro, ima li koji kriterij? ima kriterija, ali nisu toliko strogi. Dakle, čak i ovi obrasci koji se traže za pisanje tih projekata su na hrvatskom, samo sažetak je na engleskom, osim za program za cjeloživotno obrazovanje koji ipak mora biti na engleskom i mora biti u nekakvoj formi. Dakle, svi ti obrasci imaju svoje savjete kako se pišu, dakle isto tako na stranici www.mobilnost.hr se mogu naći uputstva kako napisati te obrasce. Ne moraju biti čak niti gramatički točno napisani, dakle jako su blagi kriteriji kod toga, bitno je da ste inovativni, da imate kreativna rješenja, da imate dobru volju i da pokažete u toj vašoj prijavi stvarno je interes da kad se vratite ta novo stečena znanja iskoristite u vašoj sredini. Dakle, je, motivacija je stvarno bitna. Evo, mi ćemo se samo trenutak osvrniti. Utorak je info dan na temu natječaja za program za cjeloživotno učenje za 2012. Organizira ga Ured za međunarodnu suradnju Sveučilišta u Splitu. Dakle, utorak u 10 sati ujutro u multimedijalnoj dvorani Sveučilišne knjižnice. Moći ćete čuti odgovore na sva pitanja koje imate. Trebate se prijaviti do 9. siječnja, dakle do ponedjeljka ujutro u 9. da bi mogli prisustvovati infodanu, iako mislim da neće biti prerigorozni, ali s time bi pokazali jednu dobru volju. Dakle, ponovit ću ponovo, u 10 sati u utorak u Sveučilišnoj knjižnici, dobra prilika za saznati više podataka i vidjeti kako izgledaju uopće prijavnice na same natječaje. Ono što mene zanima, što smo pričali bili i ranije, dakle, da spomenemo i ovaj Europass, puno se priča o motivacijskim pismima, o životopisima, u kojoj formi se piše. Mi nekako smatramo da su ljudi, odnosno mladi, s vremenom naučili pisati kvalitetno životopis, međutim još uvijek kad nam ih predaju da ih pogledamo, to budu sastavi tipa zadačnice, rodio sam se tada u vrtić taj i taj. Dakle, postoje nekakvi obrasci koji nas vode kako kvalitetno ispuniti životopis da bi poslodavac ili netko drugi ko bi dobio taj naš životopis dobio kvalitetne informacije i da bude to nekako za svih jednako. Da, u ovom slučaju riječ je o Europass dokumentu, dakle to su dokumenti koji osiguravaju transparentnost i usporedivost stečenih vještina kod nas sa ljudima koji su završili školu ili još uvijek studiraju u zemljama Europske unije. On se sastoji, to je znači Europass je neki portfelj koji se sastoji od 5 dokumenata, od tih 5 dokumenata 2 možemo sami napisati uz naravno smjernice koje isto tako možemo naći na web stranici www.europass.hr, dakle na hrvatskom je, ne moramo se baviti prevođenjem. I znači ta dva dokumenta su Europass životopis i Europass jezična putovnica, gdje mi sami procjenjujemo svoju razinu poznavanja jezika i uz to su dakle potrebna još 3 dokumenta koja ipak moraju izdati službene ustanove, u većini slučajeva su to škole ili fakulteti. To su Europass mobilnost, dakle dodatak svjedodžbi, dopunska isprava o studiju i ta Europass mobilnost, odnosno dakle dokument da ste vi spremni kad otiđete vratiti se natrag u vašu zajednicu i to iskoristiti na najbolji mogući način za korist svih ostalih. Jel? Da, to je jedna bitna stvar jer se puno priča da nam vabe pametne mlade ljude van i mislim da ljudi samo žele iskoristiti priliku, nešto naučiti, dobiti nove reference, vratiti se nazad i realizirati stečene vještine. Ok, recimo još o programima Mladi na djelu, to mislim da je mladima najzanimljivije, inicijative mladih, razmjene mladih, volonterska služba, europska. Da, puno toga smo sad rekli, to su sve podakcije, dakle programa Mladi na djelu, on je najveći program koji je namijenjen mladima i organizacijama koje su aktivne u radu s mladima u razdoblju do 2013. godine, nakon toga isto tako bit će dalje programa za mlade, ali ne u ovom obliku. Ono što je tu interesantno je da glavnu riječ vode upravo mladi i u osmišljavanju i provođenju projekata, a odrasli su prisutni samo u vidu podrške. Ključna riječ koju bi ovdje spomenula je
neformalno učenje. Dakle, ono učenje kroz zabavu, druženje, volontiranje i na ležeran način, dakle kroz tu poznatu razmjenu iskustva. Ciljevi programa ima ih nekoliko. Ono što bi isto tako istaknula je da je velik naglasak na mladima s manje mogućnosti, dakle ne s mladima samo koji imaju neki invaliditet, nego mladi koji su na otocima, mladi koji su djeca rastavljenih roditelja, koji nemaju nekakve ekonomske mogućnosti koje možda druga djeca imaju, djeca koja su sa sela, ne iz grada. Dakle, bilo koja forma mladih sa smanjenih mogućnosti ima veliku šansu da uđe u ovakve programe. Ono što je ove godine interesantno je da su smanjili ipak broj rokova, dakle nije ih više 5 nego 3, dakle prvi je 1. veljače. Rokovi za što? Rokovi za projekte mladih na djelu. Da, možda prije nego počnem sa tim rokovima da pojasnimo zapravo što mladi na djelu sve obuhvaća. Te akcije, dakle, se dijele na 5. Hrvatska kao zemlja može sudjelovati za sada samo na njih nekoliko, to su Mladi za Europu i pod akcije razmjene mladih, inicijative mladih i demokratski projekti mladih. Zatim Europsku volontersku službu. Za bilo kakva tu pitanja da imate dalje, ja bih vas uputila na splitsku udrugu HELP, s obzirom da je ona u Splitu jedina akreditirana za slanje i primanje volontera. Znači, ako ne znam koliko sada sluša, službu, želi otići kao neke naše drage kolege i kolegice u Island ili Norvešku ili bilo koju državu na nekoliko mjeseci kao volonter, obratite se HELP-u. Tako je, znači Europska volonterska služba može trajati od 2 mjeseca do najviše godinu dana. Moramo biti do 30 godina stari i imamo pravo samo jednom u životu sudjelovati u Europskoj volonterskoj službi. Ono što je interesantno da u svim ovim programima mladi steknu jako puno novih znanja, kompetencija i stvarno se vrate sa jednim proširenim vidicima i mogu to onako reći slobodno da im je malo teško poslije vratiti se u našu sredinu jer shvate koliko u biti stvari vani funkcioniraju za mlade, pogotovo bolje i pokušavaju to nekako integrirati u naš sustav, što kod nas ide dosta teško. Ma mijenja se to, nemojmo tako baš. Da, ljuti me se kad je tako, mijenja sad je tamo super, u nas ne valja. Ova godina je vrijeme promjena, da. Osim ove, znači Europske volonterske službe, tu su još i suradnja sa susjednim partnerskim zemljama, dakle pod akcija 3.1, 4.3, osposobljavanje i umrežavanje osoba aktivnih u radu s mladim organizacijama mladih. To je onako dosta zanimljivo jer potiče treninge i seminare u kojima se razmjenjuju mladi iz različitih zemalja Europske unije i dolaze ili u Hrvatsku ili naši idu van na različite treninge koji mogu trajati do 10 dana. I sastanci mladih i osoba odgovornih za politiku prema mladima, to je onako isto dosta interesantno jer na takvim seminarima i sastancima sudjeluju osobe koje su zadužene upravo za politiku mladih, pa je to dosta interesantno i za savjete mladih, tako da i tu imamo dosta dobar odaziv. Eto, to je kratko. Da je jako teško prihvatiti odjednom ovoliko informacija, zaista je nemoguće detaljnije ići u svaku od njih. Ali evo, mislim da svi mi ovdje u studiju imamo nekakvog iskustva, bilo na tim u sklopu toga Mladi na djelu, akcijama, odnosno radionicama ili treninzima, diljem Europe, možda neki čak i šire. U svakom slučaju treba uvijek ići, treba se uvijek vratiti i ta sva znanja podijeliti, pa da širimo priču dalje. Dana Jurman, nažalost, pri kraju smo našeg kratkog razgovora, bit će toga još. Znam će od vas i ti još ti nešto pa pitati. Pa ja sam normalno, nisam te pitati, ja sam samo reći u principu, jer stvarno mislimo da ovdje ima puno toga za reći, a da mladi, odnosno svi zainteresirani u Splitu, imaju par lokacija na kojima se mogu informirati o malo više detalja. To su, dakle, rekla si udruga Mi, Infozona svakako, a koga zanima Erasmus, može za Ured za međunarodnu suradnju sveučilišta u Splitu. Ok, ekipa mlada tamo, stvarno su susretljivi i sve možete saznati što vas zanima. Dana, zahvaljujem ti se na razgovoru. Mi imamo još pročitati dva natječaja koje isto tako možete iskoristiti kako bi proširili svoje. 2 minute do vijesti, 2 natječaja do vijesti. Ajde. 2 vijesti do vijesti. U sklopu Le Cube festivala po prvi put ove godine dodjeljuje se Cube,
Cube Prize 2012. za najbolji red, odnosno rad digitalne umjetnosti za umjetnika do 35 godina starosti. Cilj nagrade je predstaviti i podržati rad mladog umjetnika iz međunarodne scene i to za digitalnu umjetnost, a prijave za sudjelovanje primaju se do 31. ovog mjeseca. I drugi zanimljiv natječaj, dakle Film Fest Dresden, međunarodni festival kratkog filma u suradnji s Goethe institutom Riga, organizira 11. forum za razmjenu na području animacije koji će se održati od 17. do 22. travnja 2012. godine. Prijave za sudjelovanje primaju se do 31. siječnja, a cilj foruma je omogućiti mladim talentima da sudjeluju na platformi za izgradnju međunarodne suradnje. Dakle, ako se prepoznajete u nečem ovakvom, više detalja možete naći na split.com.hr ili na www.culturenet.hr. I to bi u principu bilo to. Čuli smo puno informacija, a više informacija o EU potražite na web stranicama delegacije EU u Hrvatskoj, dakle www.delhrv.ec.europa.hr.